ispod 10%, oko 10% djelatnika je cijepljena, ali mi vjerujemo da će se oni sada kad vide da uistinu ide cijepljenje, kad vide da se ostali zdravstveni djelatnici cijepe, u bolnici imamo dobar odaziv, imat ćemo po svim parametrima, evo danas smo dobili veliki broj prijava vezano za primarnu zdravstvenu zaštitu, kad vide da se osobe koje su autoriteti u zdravstvu cijepe, mislim da će im biti puno jednostavnije i lakše prihvatiti cijepljenje, jer uistinu cijepljenje ne štitimo prije svega sebe, a onda i druge. Pitanja, krenuli smo cijepljenje po domovima, djelatnika i korisnika, odaziv korisnika je dobar, međutim malo smo bili skeptični oko odaziva djelatnika koji rade u domovima. Međutim, evo, sada animiramo i radimo na tom polju da se što više tih osoba cijepi. Međutim, inače, zainteresovanost za cijepljenje ne bih rekla da je mala, da plaća. Mi za sada nemamo toliko cijepljenja koliko se pokazao interes, međutim, imamo sasvim dovoljno da krenemo u prvu fazu cijepljenja, a to su zdravstveni djelatnici. Bolnica je već pocijepila preko 500 zdravstvenih djelatnika. Ovaj tjedan će dobiti još oko 300 doza, odnosno mogu dobiti koliko god ih treba za zdravstvene djelatnike bolnice. Isto tako, od danas krećemo sa cijepljenjem zdravstvenih djelatnika primarne zdravstvene zaštite. Već popodne imamo naručeno oko 40 zdravstvenih djelatnika iz primarne. Međutim, kako je petodozno pakiranje cjepiva, mi moramo naravno raditi koordinirano, odnosno po narudžbama i naručivati ljude u skupinama. Znači da ne smijemo inače da više ljudi bude na okupu, ali isto tako da se iskoristi cjepivo racionalno.